Župa Nikinci prvi put se spominje u 14. stoljeću, a nakon turskih pustošenja Srijema ona biva ponovno utemeljena 1807. godine i razbila se iz misijske ispostave. Nakon dvije drvene crkvice koje su bile posvećene Svetom Antunu, 1852. godine izgrađena je zidana crkva, ali ona je srušena u bombardiranju 1944. godine. Danas postojeća crkva podignuta je prije 50 godina. Dolaskom župnika Antuna Devića 71. godine 20. stoljeća počela izgradnja ove za ono vrijeme moderne crkve u kojoj se sada nalazimo, a koja ove godine slavi 50 godina svog postojanja. Broj župljana od tada je u stalnom opadanju i tako su pesimisti govorili da crkva tada i ne treba. No, tadašnji župnik je preuzeo župu i on je uspeo da razuvjeri sve malodušne i počeo je s gradnjom tada nove ove crkve. I svojom zauzetošću i uz pomoć župljana i dobrih ljudi diljem zemlje i inozemstva nikla je ova crkva 1972. godine. Ova nova crkva je zamalo doživjela sudbinu svoje stare prethodnice, jer koncem 20. stoljeća došli su novi ratovi, nove prostore, bilo je postavljen eksploziv, međutim, Bogu hvala, obnovljeno je, nije bila pričinjena nikakva velika materijalna šteta. Župnik Antun Dević je započeo gradnju i završio. On je i završio gradnju i za toga, budući crkva nova, nije bilo neki veliki ulaganje, jedino što smo je prije nekoliko godina izvana okrečili. Svi kažu da je crkva moderna, da je poput neke robne kuće, onda izgleda poput nekoga silosa, ali iznutra je divna, lepa, fina je, krasi je veliki kip Svetog Antuna, krasi je križni put i jednolađna je i u modernom stilu je napravljena crkva, dosta je funkcionalna. Može se dobro zagrijati preko zime, a ljeti se može ohladnije velika. Mali je broj župa u Srijemu koje se mogu pohvaliti tolikom dugom poviješću postojanja i drago nam je da smo opstali uprkos svim prošlim vremenima, tako da Bogu hvala župa i dalje živi, aktivna je, vjernika ima, jeste da je broj u opadanju, ali imamo redovito svete mise, vjeronauk se drži. Tu je jedan određen broj djece, negdje oko 20, dakle, koji pohađaju osnovnu školu i župni vjeronauka, isto tako i školski vjeronauk u školi. Unatoč brojnim zbivanjima i nedaćama kroz povijest, župna zajednica, koja danas broji oko 360 vjernika, ne gubi nadu da će uspjeti opstati u Nikincima i svjedočiti svoju vjeru.